da imamo čelništvo, vodstvo države koje će štititi hrvatske nacionalne interese. S ovakvom hrvatskom vladom mi smo taoci onoga što oni rade. Svoje osobne i uske stranačke interese podrediti općem nacionalnom interesu i doći do Saveza za Hrvatsku. Nadam se da se voditeljica nije sada prepala nakon ovoga malog gafa svih nas. Dragi prijatelji, dobro večer. Dragi Zadrani i Zadranke, drago mi je što sam ovdje. Posebno mi je drago vidjeti ovakvu punu dvoranu pred kojom nije jednostavno stati, ne zato što se bojimo, nego zato što ovaj broj obvezuje mene i obvezuje sve ove ljude koji su pred vas izašli i riječi koje se ovdje izreknu trebaju uvijek biti vama i nama na umu i ako ikada skrenemo od onoga što smo pričali, da nas budete na to podsjetili i nadam se da ćemo biti drugačiji od ovih koji su do sada, da ćemo biti uvijek među narodom i da nećemo se distancirati i onemogućavati ljudima koji daju glas i povjerenje ovim ljudima ovdje od tog istog naroda kao što su to činile političke opcije do sada. Kažu neki da Hrvati imaju problem sa 4S. Neki kažu Hrvati imate problem sa 4B. Beograd, Beč, Budimpešta i sada Brisel. A ja vam kažem da imamo problem sa našima, sa 2 brda, to je Pantovčak i Markov trg. To su naši problemi koje možemo riješiti, naravno, uz vašu pomoć, uz vašu podršku, promijeniti ljude na ta 2 brda koji su se distancirali, kao što rekoh, koji su se odmaknuli, koji misle da su na nekakvom svemirskom brodu i da mogu donositi svoje odluke i svoje zakone koje su protuhrvatske, protunacionalne i protunarodne. Pod takvim pritiskom sklopio se ovaj savez, Savez za Hrvatsku, savez s hrvatskim narodom, savez koji ima namjeru promijeniti to što oni donose, revidirati zakone, primijeniti nekakve europske prakse i konačno provesti ilustraciju u Republici Hrvatskoj. Kao što smo vidjeli veliki transparent zadnjih dana koje mladež Hrvatske zore razvlači po Hrvatskoj i jučer na manifestaciju u Zagrebu Krug za trg, gdje se već 9 godina okupljamo i pokušavamo promijeniti ime maršala Tita na tom trgu u Kazališni trg. Međutim, ni HDZ, ni SDP, ni gradonačelnik Bandić to ne dozvoljavaju. Na tom plakatu piše otprilike olujom do pobjede, a lustracijom do slobode. I zaista, bez lustracije nećemo se osloboditi. Nećemo se osloboditi ne tih ljudi koji su iz bivšeg sustava, nego se nećemo osloboditi ovog mentaliteta koji nas pogubno vodi prema provaliji, a on duboko caruje i u HDZ-u i u SDP-u. To je mentalitet podaništva, mentalitet korupcije, mentalitet koji neosporno Hrvatsku vodi u propast. Dragi prijatelji, ako mislite kao što mi mislimo, kao što vam govorimo i kao što će kolege govoriti, izaberite listu broj 9, izaberite dobro, bolje, najbolje za Hrvatsku.